Evo, hvala vam što ste se odazvali na našu konferenciju za tisak, kako bi hrvatsku javnost obavijestili o tome da smo proučili tu poruku premijera Plenkovića o uvođenju određenog oblika vojnog osposobljavanja naše hrvatske mladeži, koja je zapravo obvezni vojni rok je zamrznut 2008. godine i u tom periodu današnjeg dana treba hrvatska javnost znati, hrvatski narod, da smo izuzeli iz bilo kakvog oblika vojnog osposobljavanja više od 350.000 hrvatskih mladića. Dakle, ako maknemo jedan broj ljudi koji ne bi želio zbog prigovora savjesti sudjelovati u nošenju i rukovanju s oružjem, to je impozantna brojka i jedan generacijski jaz i ponor u koji su nas sve prethodne vlade dovele. Danas praktično uviđaju i predsjednik vlade da je dosta tog jednog neodgovornog ponašanja prema hrvatskoj nacionalnoj i vojnoj sigurnosti. Naime, mi hrvatski suverenisti smo još 2020. zapravo u Hrvatskom saboru istaknuli potrebu uvođenja određenih oblika vojnog osposobljavanja, ali vladajući, aktualni vladajući su bili gluhi i slijepi. Dapače, oni su ignorirali čak i vapaj njihovog ministra obrane generala Krstičevića, koji je kao produkt jedne ratno-pobjedničke vojne struke vidio da stvari ne funkcioniraju, da se dragovoljnim vojnim osposobljavanjem naših ročnika ne može popuniti ta praznina u hrvatskoj vojsci. I sada, iako se radujemo da se ipak pokrenulo s mrtve točke to pitanje, možemo samo uputiti kritiku predsjedniku vlade gospodinu Andreju Plenkoviću, što je tak dugo čekao, zapravo izgubili smo više od 3 godine, da ne kažem i više, nepotrebno, neutemeljeno u pogledu osposobljavanja naše mladeži. Mogli su biti različiti oblici osposobljavanja. Da li će se to zvati tečaj, da li će se to zvati nekakvi kamp, zimski, ljetni, kao u Sloveniji, kao u Crnoj Gori, kao u drugim državama europskim, ali bit priče jučerašnje premijera Plenkovića je u tome da je njega nazvao iz Brisela netko važan, da li predsjednik Europske komisije, da li Ursula von der Leyen, da li Borel, i rekli su mu, gledaj, stvari idu loše u pogledu europske sigurnosti, izvolite i vi u Hrvatskoj pridonesite, nije dovoljno samo da se oslanjamo na NATO snage. Svaka država, svaki narod mora braniti svoj suverenizam i svoje područje i svoje stanovništvo i vlastitim osposobljavanjem. Pored toga što vam NATO pruža jedan kišobran, nitko iz NATO-a, iz zemalja, primjerice sjevera Europe, neće doći braniti Hrvatsku od bilo kakvih ugroza ovdje regiju zapadno-balkansku, na naše granice prema Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini. Prema tome, žalosno je što je taj poticaj za vojno osposobljavanje hrvatskog naroda i hrvatskih mladića morao doći od strane Brisela umjesto autohtono slijedeći vlastite nacionalne potrebe i odgovornosti. Tu imamo poplave, požare, potrese, svugdje je potrebna hrvatska vojska, a najvažnije, biti će i najviše potrebna za zapravo suzbijanje kriminala, nereda i masovnog ilegalnog ulaženja i prelaženja hrvatskih granica od strane ilegalnih imigranata. Naša granična policija, nažalost, nije dovoljna da zaštiti naš suverenitet, našu granicu, i zbog toga je nužno da se što veći broj hrvatskih mladića i djevojaka osposobi u tim hrvatsko-obrambenim sposobnostima. Evo, u kratkim crtama je to, tako mi je žao, dragi kolegice i kolege, što ste mi sad tek došli na kraj, ali ako će biti kakvo pitanje, budete. Da. Ali i Hina i svi su tu, pa ćete moći. Znam, je, znam, danas se sve koncentrira. Evo, znači, možete reći, da li smatrate trebali u Hrvatskoj uvesti obavezni vojni rok i
koji model vidimo u medijima, spominje se model, kažu da još iz vremena generala Krstičevića, razmišlja se o mjesec dana obuke, da li je to realno, da li bi time dobili ono što nama treba? Pa gledajte, u jednom optimalnom očekivanju za pokrivanje pune suverenosti i pune funkcionalne spremnosti hrvatske vojske i hrvatskog naroda u bilo kakvim ugrozama potencijalnim vojno-sigurnosnim, vojno osposobljavanje od mjesec dana ne bi bilo dovoljno, međutim, idemo minimalistički, idemo onim putem bolje išta nego ništa, jer potrebe su goruće, tako snažne i u pogledu doista baš brutalnih vojno-agresivnih ugroza. Vidimo šta se u Ukrajini događa od strane Rusije, vidimo šta se događa u drugim dijelovima svijeta, ali vidimo i šta naši susjedi vojsko uvode na granicu sa Slovenijom, Talijani, Slovenci na granicu sa Hrvatskom, Mađari su tu, što mi Hrvati, znači postoji iznimno važna potreba da se hrvatski narod i državni suverenitet Republike Hrvatske zaštićuje efektivno, ne samo znači nedovoljne su snage i sudjelovanje u NATO paktu, nego hrvatski narod mora vlastnim snagama biti spreman za odgovor na kratkoročni odgovor na bilo kakvu ugrozu u roku od 1 do 15 dana, jer je u temeljnim dokumentima NATO pakta, dragi moji, jasno stoji da će najbrže, najinterventnije snage NATO-a reagirati tek od 15 do 30 dana. Pa trebaš 15 dana izdržati tako da neko napadne. Prema tome, upravo za tu potrebu samoobrambenu trebamo imati potencijale. Mi smo do sad izgubili od 2008. do sada više od 350.000 hrvatskih mladića i djevojka izostavili iz procesa vojne obuke. Da li će se to danas zvati tečaj za vojnu obuku, da li obavezno vojno osposobljavanje, da li vojni rok, to je potpuno nebitno, bitno je da krenemo u taj proces i da naši hrvatski mladići, a i djevojke koje žele, budu osposobljene elementarnim nekakvim znanjima i vještinama da obrane sebe, svoju obitelj, hrvatski narod. Loše je, ponavljam ponovno, što je gospodin Plenković dozvolio gubitak vremena, generacijski propast od izuzeća od vojne obuke mnogih mladića i djevojaka, ne slušajući svog iskusnog ratnog pobjedničkog generala Krstičevića, koji mu je još prije 2020. predlagao vojnu obuku, on je odmahnuo rukom. Danas ne odmaše rukom, znate zašto? Zato jer mu je Ursula von der Leyen ili Borel ili neko, Charles Michel, rekao: gle Andrej, kreći u obuku hrvatskog naroda, vojnu obuku, jer stanje se komplicira. Da li će biti obavezan ili neobavezan, to ćemo sasvim sigurno još saslušati sve i analizirati našeg ministra Anušića, naše vojne sigurnosno stručnjake, ali hrvatski narod vam je u anketama u zadnje godinu dana promijenio stav. Evo, imao sam priliku na Novoj TV neku večer gledat, zamislite, 74% hrvatske javnosti je za uvođenje vojne osposobljavanje. A prije dvije godine je bilo puno manje. Manje od 50%. Znači da ljudi sazrijevaju u smislu potrebe zaštite vojno-obrambene. Evo.